Dragi gledatelji, dobro vam večer i dobrodošli u Otvoreno. Saborska većina danas je, uz odbijenicu HDZ-a, izglasala hitnu proceduru izmjena zakona o sportu. Je li glavni cilj ove inicijative takozvana nogometna močvara? Zašto joj se protive brojne sportske organizacije? Zašto izmjene nije iniciralo nadležno ministarstvo? I je li riječ o uplitanju politike u sport? Pitamo večeras uživo ovdje na Prisavlju naše goste, koje pozdravljam redom. Drago mi je da je s nama saborski zastupnik Hrvatske narodne stranke Srđan Gjurković. Dobro večer. Dobro vam večer. S nama je i Vladimir Iveta, tajnik Hrvatskog nogometnog saveza. Dobro večer. Dobro vam večer. Naš gost je i Bojan Islamović iz udruge Naš Hajduk. Dobro večer. Dobro vam večer. Zatim tu je saborski zastupnik Hrvatske demokratske zajednice Ante Kulušić. Dobro večer. Dobro vam večer. I na kraju naš olimpijac Gordan Kožulj. Dobro večer i vama. Dragi gledatelji, u slučaju da niste danas pratili ovu raspravu, evo podsjetnika na sve okolnosti koje prate temu hitnih izmjena Zakona o sportu. Od prosvjeda na Splitskoj rivi do Sabora. SDP-ov i HNS-ov prijedlog hitnih izmjena Zakona o sportu HDZ ne podržava. Protivimo se hitnom postupku donošenja izmjena i dopuna Zakona o sportu iz razloga što ministarstvo već skoro godinu dana radi na Zakon o športu. I sad u ime kluba SDP-a i HNS-a ministarstvo anulira sve ono što je napravilo. Prijedlog se kaže odnosi samo na prvoligaške klubove i nogomet, a sport je mnogo više. Hrvatski sportaši su zaslužili pravi zakon jer su oni napravili na promidžbi Republike Hrvatske više nego svi mi političari u Hrvatskoj zajedno koliko nas je. A od njih 110 u Saboru za hitne izmjene glasovala su 84 zastupnika. 26 ih je bilo protiv. Utvrđujem da je većinom glasova u dnevni red po hitnom postupku uvršten konačni prijedlog zakona o izmjenama i dopunama Zakona o sportu. Ovakve izmjene i dopune ne podržava Hrvatski klub olimpijaca, baš kao ni Hrvatski helsinški odbor, u čijem priopćenju među ostalim piše. Dopunu Zakona o sportu izlobirale su navijačke skupine Naš Hajduk i Torcida, što smatramo legitimnim i znakovitim. A upravo je stoga bilo zaočekivati da će Sabor svoju političku energiju usmjeriti na suzbijanje nasilja na stadionima, a ne politikanski pokušati stjecati jeftine predizborne poene podilaženjem jednoj navijačkoj skupini. Iako su vjerovali da će Sabor odlučiti drukčije, u HNS-u su se već obratili FIFA i UEFA jer ovakav način postupanja, kažu, nije za dobrobit hrvatskog sporta. Na HNS-ovu adresu stiglo je pismo u kojemu FIFA i UEFA inzistiraju na potpunoj autonomnosti nacionalnih nogometnih saveza bez utjecaja politike. To pismo je jasno i decidirano reklo kako UEFA i FIFA gleda na ovakve mjere, a naravno mi ćemo i drugim pravnim putem tražiti ili naći načina da osporimo ovakvu jednu izmjenu i dopunu. Ako treba, idemo i na Ustavni sud. Prihvaćanjem nacrta HNS bi naime morao mijenjati dosadašnji oblik izbora zastupnika u Skupštine županijskih nogometnih saveza te Skupštinu HNS-a. A da nije sigurno da će u konačnici stati na stranu HNS-a, FIFA je pokazala svojom intervencijom u Portugalu 2011. godine, kada je zaprijetila Savezu da mora promijeniti sastav Skupštine u korist ostalih članova Saveza, pri tome upozoravajući na preveliku zastupljenost pokrajina u odnosu na klubove, udruge trenera, igrača, liječnika. Ipak što se HNS-a tiče, ova političko-sportska utakmica još nije gotova. Hrvatski nogometni savez će ga naravno morati primjenjivati, međutim mi ćemo poduzeti čitav niz drugih radnji kako bi osporili osnovanost takvog načina postupanja. Pitali se Naš Hajduk, bolji način ne postoji. Ova priča o promjenama i dopunama Zakona o sportu nije samo priča o sportu. Naše viđenje je da je ovo na jednoj simboličnoj razini priča o današnjoj Hrvatskoj. Da je ovo priča o jednom sukobu. Sukobu jedne vulgarne, sirove, beskrupulozne i besramne Hrvatske i jedne uljužene, civilizirane, pristojne Hrvatske. S tim da ona prva, na ovom konkretnom primjeru, kad govorimo o nogometu, lomeći kralježnicu hrvatskog nogometa, grabi
i grabi. Je li kralježnica hrvatskog nogometa u istinu slomljena i tko i kako će izliječiti? Utakmica je ovo koju ćemo po svemu sudeći još dugo gledati. Gospodine Gjurkoviću, na početku da pojasnimo, je li došlo do šuma u komunikaciji između vlade i vladajuće koalicije, ministarstvo jednim putem, a saborska većina drugim prečacem? Ne, nije nikakve šuma bilo. U biti ovdje se radi o hitnom postupku, ministarstvo radi sveobukatan zakon koji je zaista potreban da i se donese. I kaže nam u poruci da ne znaju ništa o vašoj inicijativi. A naša inicijativa klubova HNS-a i SDP-a je da po hitnoj proceduri, posebno i naglašavam po pitanju financiranja, izvora financiranja, transparentnosti, metoda, načina financiranja sporta u Hrvatskoj treba po hitnoj proceduri donijeti. Stalno razgovaramo i o deficitu i kontroli javnih sredstava kako se troši, prema tome i to je jedan segment koji treba donijeti. Naravno, u ovom segmentu, s obzirom da je sport iznimno bitan za društvo, bitna je i ona karika koja govori o tome da svi oni koji su po zakonu o prekršajima na stadionima i na sportskim terenima sankcionirani, da je to prirodno i logično i razumski da oni ne mogu biti u sastavu onih delegacija niti upravljačkih struktura klubova. I drugo, moramo u svakom slučaju voditi računa o tome da ona izvrsnost, da ona naprednost, da oni koji vuku sport budu ti koji se bar pita u sportskim organizacijama. Ja mislim da će to svi reći da se slažu s time. Je li ovo zakon o sportu ili zakon o nogometu? Onako kako je napisano i predloženo, zakon o nogometu. Zašto? Pa zato jer se odnosi samo na jedan savez koji ispunjava sada uvjete. Znači, ne doslovno, ali... Da, ne piše naravno ime Hrvatski nogometni savez, ali kaže onaj koji u prvom stupnju natjecanja ima više od pola profesionalnih klubova. Ako je zaista izvrsno, zašto za recimo klubovi prvoligaški iz košarke i rukometa nisu dokaz izvrsnosti, zašto ne bi imali utjecaja u svom savezu? Što u zakonu nedostaje pa da bi se to moglo naprimjenjivati na sve saveze? Prevelik je postotak profesionalnih klubova? On nema nedostatak, nego ima previše toga. Mm-hmm. Znači to da se zakonom uređuje unutarnje ustrojstvo nacionalnih saveza i županijskih saveza. Gospodine Islamoviću, od vas je krenula inicijativa. Što su ključne točke koje želite promijeniti, koje biste htjeli da se promijene? Pa jedna od najključnijih je da se huligani sa tribine izjednače s huliganima u ložama i mislim da će se to s ovim riješiti. Druga je da se uvede poštenje u izbor Hrvatskog nogometnog saveza, odnosno u tri sporta koja zakon predviđa da se mogu privatizirati, da dođe neki kapital, znači da se to društvo s tih saveza na određen način riješi. Ali recimo, pa konkretno to su rukomet, košarka i nogomet, ali pravu su, jer zakon definira 50% profesionalnih klubova, ali to zakon definira, takav je zakon sportu 2006. Nije to niko izmislio. Znači, tako piše u zakonu, tako je uvedeno. Ali ono što je vrlo bitno, vi sad imate situaciju da Hrvatski nogometni savez po različitim županijama ima različite pravila igre. Različito se ljudi upisuju. Ovaj zakon, s obzirom da neće nogometni savez, odnosno svi savezi koji podrazumijevaju ovu priču, će sad natjerati ih da se uvede reda. Konkretno, svaki nogometni klub će sad imati priliku doći na svoju županijsku skupštinu. Recimo, zašto to do sada nije bilo moguće? A to bi trebalo pitati gospodina Ivetu i njih. Pitam pa ne vas. Znam, evo recimo Zagrebačkom nogometnom savezu imate 31 skupštinara. Među njima nema niti jednog delegata, sindikata, sudaca, trenera. A ta 31 delegat prezentiraju 108 nogometnih klubova. Imate situaciju recimo u Splitu da vi u Županijskom nogometnom savezu imate 50 i nešto klubova, odnosno skupštinara ima 70 i nešto klubova, a recimo da vam prvoligaši, znači RNK Split i HNK Hajduk, imaju dva skupštinara, a dok recimo ženski nogomet koji ima tri kluba općenito u cijeloj županiji ima tri glasa, znači da ih preglasavaju. S treće strane, u Dubrovačko-neretvanskoj županiji imate primjer da recimo klub koji je u većem rangu ima više glasova. Ovaj zakon, s obzirom da očito HNS to neće napraviti, će napraviti uvesti određeni red u tome. Zastanimo na tome. Vi ste i član HDZ-a, ali ste i u vrhu Hrvatskog nogometnog saveza. Kako komentirate ove prijedloge izmjena? Slušajte, danas Hrvatska demokratska zajednica, najprije da kažem da nije protiv zakona o sportu, Hrvatska demokratska zajednica je protiv zakona da se donosi po hitnom postupku. Mora se donijeti, kao što kolega Jurković kazao, sveobuhvatan zakon u kojem moraju biti uključeni svi sportovi, od košarke, nogometa, vaterpola, plivanja, rukometa, da ne
zaboravio neka od svih malih sportova. Ovakav prijedlog zakona po hitnom postupku anulira je, sami ste kazali, ministarstvo je radilo prijedlog zakona i mene čudi što upravo HNS i SDP koji nisu u udrugu Naš Hajduk, koji ima apsolutno legitimno pravo dati prijedlog, što nisu, da kažem, kanalizirali u ministarstvo, pa da, s obzirom se radi izrada kompletna zakona o športu, da se tamo ove izmjene uvrste. Ovo bi po meni više mogli kazati da se radi zakon o profesionalnom nogometu, zakon o prvoligaškom nogometu, a nikako zakon o sportu. I po onome što je sad gospodin kazao o lomljenju kičme, sam dobro razumio, Hrvatsko, ovo bi se moglo nazvati kako i na koji način srušiti rukovodstvo Hrvatskog nogometnog saveza. Htjeli ste samo komentirati? Da, ovaj prijedlog je bio u Ministarstvu znanosti, obrazovanja i sporta u prosincu. Oni su ga vrlo dobro upoznali. Ovaj vaš. Da, apsolutno. Njihovo priopćenje koje su nam danas poslali, uz ispriku da ne žele sudjelovati u emisiji, kaže da nisu dobili na uvid prijedlog izmjena. Gospodinu Mornaru, gospodinu Bauku je izaslanstvo naše Hajduka i Hajduka na sastanku u prosincu predalo upravo ovaj prijedlog zakona. A inače, samo ako kratko mogu hitno. Ovo nije hitno, ovo je nakon 25 godina. Dobro, ali znači, procedura ima svoj naziv. Gospodine Kožulj, je li ovo doista na kraju zakon o nogometu i je li to zapravo još jedan od pokazatelja na probleme u tretiranju sporta u cjelini u Hrvatskoj? Pa upravo ste sad vi dobro rekli. Gdje je tu sport? Mi razgovaramo o inicijativi Udruge navijača, koja je, gospodine nabrojio, želi izjednačiti huligane na tribinama sa ložama, hoće uređivati načine kako se vode nacionalni savezi ili skupština. Gdje je sport? I nevjerovatno je da se u Saboru donose odluke o hitnoj proceduri na inicijativu određene interesne skupine fanova nekog kluba, dok tijekom ovih zadnjih 10 godina sport šaptom pade. Mi govorimo o hrvatskom sportu kroz sve nekakve druge dimenzije, osim onim temeljnim problemima zapravo i temeljnim stvarima, a to su sport i sportaži. Mi imamo situaciju da institucije hrvatskog i europskog sporta šaptom padaju. To je vaterpolo klub Mladost koji je u predstečajnoj nagodbi. Govorimo o košarkaškom klubu Zadar gdje se štrajka, košarkaškom klubu Cibona. Govorimo o vaterpolo klubovima Jadranu. Govorimo o nizu sportaša pojedinačnom kojim su blokirani računi jer su izdavali fakture, a klubu im to nisu plaćali. Znači li da vi smatrate da i nogomet zapravo zasjenjuje svojim problemima sve ostale sportove? Ne bih ja rekao nogomet. Ja bih rekao da su sporedne stvari u sportu zasjenjuju. Mi govorimo, na primjer, o Sandri Perković koja godinu dana se potužila, nije mogla na priprema platiti hotel pa se skriva od direktora hotela. Mi zapravo govorimo danas o krivim stvarima. Ako hoćemo govoriti o sportu, ajmo govoriti o sportu, a ne o tome kako se uređuje pojedina organizacija. Da čujemo odmah reakciju gospodine Gjurković, je li ovo zapravo zakon o manje važnom savezu? Baš ovaj zakon će pomoći da i savezi, posebno krovni savezi, olimpijski savezi, definiraju svojim planovima što i kako će se sredstva ulagati dalje, planirati da nam se ne događaju ovakve situacije koje sad imamo u atletici ili nekim drugim sportovima i da se kontrola tih sredstava vodi na način na koji je jasan i transparentan. I to će baš pomoć u tom segmentu i krovno. A sada je bilo netransparentno. Tako je, jer potpuno različito, sa različitim metodologijama, bez standarda i tako dalje. I još sam nešto htio reći. Gubi se vrijeme i daje se naglasak tko je predložio i tko gura. Umjesto da raspravljamo o sadržaju. Hajmo raspravljati o sadržaju, htjeli ste reagirati? Da, na dvije stvari. Prvo je na proceduru hitnog donošenja. Ja, odnosno Hrvatski nogometni savez, a ja osobno i dalje smatramo da je to protivno poslovniku. Mm-hmm. Uostalom, Ustavni sud je u izvještaju iz siječnja 2013. o praćenju ustavnosti zakona dao izričito mišljenje da je to mora biti iznimka jako dobro obrazložena. Inače da se radi o udaru na bit parlamentarizma. Vi ne smatrate da je dobro samo obrazloženo? I ne. Jedna rečenica je obrazloženja zašto ide po hitnom postupku, a počinje s obzirom na očite probleme u funkcioniranju sporta. Znači, očite probleme. Netransparentnost financiranja i izvoda financiranja. Dobro, mislim da je ta rečenica vrlo bitna i vrlo ključna. Ali nisam je pustio da kažem do kraja. Pročitao bi je. Dobro. A druga je stvar, gospodin Slamović, točno je što je rekao da ima različitih rješenja u županijskim savezima. Međutim, tu su dvije stvari bitne. To dopušta zakon o udrugama koje kaže da
udruge mogu imati sve članove u skupštini ili mogu imati posebno zastupanje. I ono što mi se čini još bitnije, oni su sami tako odlučili. Dobre. Nije im zakon to smatrate naredio da mora imati tako... Što? Ta neujednačenost prakse. Zapravo, mislim, unutar jedne piramide, na vrhu koje je jedna... Mislim da nije, jer se radi o vrlo različitim savezima. Jedan ima 12 klubova, odnosno članova, drugi ima 220. Da čujemo odmah dalje reakcije, pokušat ću vas redom. Vidim da su vrlo upućeni u hrvatske zakone, što me čudi s obzirom na ponašanje HNS-a, ali ono što je vrlo zanimljivo, nema nijedan savez 12 klubova, to je apsolutna laž. A ono što je vrlo, vrlo, vrlo bitno u ovome istaknuti je da svaki savez namjesti izbornu skupštinu onako kako mu odgovara. Znači, da bi se zadržao centar moći, to je što. Što se time postiže? Pa, apsolutno ovo što imate danas, da vi u principu sa jedan treći ligaš može nadglasati jednog prvoligaša. Znači, vi imate situaciju da se kao priziva privatni kapital u nogomet ili u košarku ili rukomet, a da taj čovjek ako ulaži svoje novce, kao što recimo to radi RNK Split ili Volpi u Rijeku, ili tamo praktički ga može nadglasati jedan klub s nogometa na pijesku. Je li takva situacija u drugim savezima sportskim? Ne znam za druge saveze, mi smo pratili nogomet, ali za profesionalni dio pretpostavljam da svaki savez... Gospodine Kožulj, je li takva situacija u drugim savezima gdje se može dogoditi zapravo da se narihtavanjem pravila centar moći formira? Ne, znači, gospodin je rekao, postoji zakon o udrugama koji se definira koja su tijela i na koji način funkcioniraju tijela pojedinih udruga. Ali ja mislim, zlorabili se? Možda u nekim, ali... Imate li vi osobnih iskustava? Ja ne, u Hrvatskom plivačkom savezu ne. Ali nogometni savez nije udruga običnog građana. Vi ne možete imati dva nogometna saveza. Znači, on je specijalan savez koji je dopustio, država mu je dala da se bavi nogomet. Znači, država mu mora malo pomoći. Mi imamo županijske nogometne saveze gdje skupština županijskog nogometnog saveza određuje koliko će imati svojih članova. Jasno. I može imati 20, 30, 40, 50. Može imati svaki klub po 3, može imati svaki klub po 1. Ali mi je nejasno što kaže kolega Gjurković da je upravo po hitnom postupku ćemo riješiti sve probleme za 15 godina. A kolega je kazao da već 20 godina rješavamo. I sad, da li su svi oni ljudi koji su radili na zakonima do sad nesposobni, a sad ćemo mi za 15 dana donijeti savršeni zakon koji će riješiti sve probleme. To bi značilo ili da smo 25 godina zatvarali oči pred očitim, pa ja ili da je ovo predizborni potez? Ovo je predizborni potez, čisti predizborni potez, jer tragedija je da se za hrvatski sport iz proračuna izdvaja 0,1%, a u Sloveniji i Mađarskoj susjednim državama izdvaja se 0,6%. Zadržimo se šest puta više se izdvaja u Mađarskoj. Nego zadržimo se još samo sekundu na ovoj situaciji. Je li po vama problem da možete imati klub koji je nositelj recimo sportskih natjecanja u nekoj županiji, koji je snažan, jak i tako dalje, a bude preglasan od treće ligaša? Slušajte, normalno je da nogometni klub Hajduk, ja sam navijač od rođenja nogometnog kluba Hajduk i bio sam međunarodni nogometni sudac, normalno je da nogometni klub Hajduk bude nositelj kvalitete u Splitsko-dalmatinskoj županiji. Kao što je normalno da u Rijeci bude, kao što je normalno u Zagrebu, Dinamo. Ali zašto Hajduk nije nositelj kvalitete u županijskoj organizaciji? Kad... To je problem. Znači, on nije jak u županijskoj organizaciji, nije nositelj kvalitete? Pa, je on nositelj kvalitete, ali nije jak u županijskoj nogometnoj organizaciji. Tragedija je što svi, ama baš svi, članovi skupštine županijske su navijači Hajduka. Svi, do jedan. Dobro. Svi su navijači Hajduka, a Hajduk ne može proći. Zašto ne može proći? Ovo je prijedlog opći. Dakle, on vrijedi za sve. On vrijedi sutra za Dinamo, za Osijek, za Rijeku i tako dalje. I za košarkaške klubove. Ono, i košarkaške rukometne klubove. Ono što je isto tako jako bitno, da Hrvatski sabor je zadužen za zakonodavni okvir. To je njegova osnovna dužnost i pravo i obaveza. I mi i u Zakonu o sportu i sad piše, koji je iznad Zakona o udrugama, da definira i ustroj, i pravne oblike, i registraciju itd. Ovo je sada samo poboljšanje i osnaženje, jer je sasvim jasno da postoje problemi i da ih treba rješavati. Pa napokon da donosimo zakone zato što je život pokazao da ih moramo mijenjati, a ne samo da usklađujemo sa evropskim zakonima. Osnaženje? To sam da u Zakonu o sportu kaže da se može propisati ustroj, međutim ne kaže da se smiju kršiti načela koja su ustanovljena zakonom o udrugama. Jedno od njih je načelo nedemokratske zastupljenosti članova u udruzi i autonomije u ustrojstvu
tijela i sastavu tijela. Kad govorite o nedemokratičnosti, mislite na što? Pa tome da jedna manjina može nadglasati veliku većinu. Vezite na odbor za hitnost, recimo da i 7 ljudi može nadglasati cijeli hrvatski narod. Ako možete dopustiti da završim bez upadica, inače nema smisla nikakva rasprava. Probat ćemo. Recite. Pa evo, to sam htio reći. Znači da u jednom tijelu kao što je skupština, nemoj se dogoditi da 10 članova ima više glasova nego ostalih 1600 klubova. Evo, ajmo onda sad čuti reakciju. Dakle, udruga Hajduk, naš Hajduk zapravo, ako prođe ove izmjene zakona, doista će doći u situaciju da Hajduk može biti puno snažniji u odnosu na sve ostale sportske organizacije u... Ne puno. Znači, recimo, trenutno vam Hajduk... Je li to demokratizacija? Recimo, evo, sad ću vam ispričati. Znači, Zagrebačka županija, Dinamo vam trenutno ima 20% utjecaja u skupštini. Kad se promeni zakon, imat će i dalje isto. Hajduk, RNK Split, možda bolje o njemu pričati, jer čovjek uložio svoj vlastiti kapital. On trenutno ima 1,47%. Kad se promeni zakon, će ima 10%. Znači, to ništa dramatično ne mijenja. Samo uspostavlja određenu kvalitetu. Ono što je vrlo bitno, što se cijelo vrijeme spominje ovdje. Znači, vi ćete imati situaciju da će svih 108 klubova moći doći na skupštinu. Sad to nije tako. Sad dođe samo 31. Ali vrlo je bitno što cijelo vrijeme svi zaboravljaju pričati o nacionalnom savezu. Mm-hmm. Znači, vi trenutno imate nacionalnu skupštinu HNS-a oformljenu na način da vam županijski predstavnici postavljaju ljude. I to po broju klubova. I sad vi recimo imate jednu županiju Osječku gdje vi praktički u Slavoniji stavite dva štapa, imate nogometni klub koja ima 200 i nešto klubova. I oni imaju 4 skupštinara u nacionalnom savezu. Oni odlučuju, znači, u izvršnom odboru, u predsjedniku, svemu. Dok s druge strane imate u Splitu gdje je stvarno naći nogometni teren, odnosno Dalmaciji naći nogometni teren je stvarno teško, gdje vi imate u stvari toliko malo klubova da praktično imaju dva predstavnika. I sad imate ogromnu ironiju da recimo Ličko-senjska također ima dva, a u Ličko-senjskoj županiji nema niti jednog prvoligaša, niti jednog drugoligaša, niti jednog trećeligaša. Dok recimo u Dalmaciji imate dva prvoligaša, dva drugoligaša. Slušat ćemo reakcije, htjeli ste se uključiti? Jesam. Pitali ste u kom smjeru ide ove izmjene dopune. Pa vidite u kojem smjeru ide. Gdje je tu sport? Mi govorimo, ako hoćemo imati zakon o Hajduku i Dinamu, ili u nogometnom savezu, napomenimo posebni zakon, ali prestanimo opterećivati. Nazovimo ga tako. Prestanimo opterećivati hrvatski sport koji 98% se ne tiče ovog što oni pričaju sada, o njihovim problemima, o tome koji ima više utjecaja na županijskom nogometnom savezu. Ajmo govoriti o pravim problemima u sportu. A to je gospodin Fino rekao. Da li ste vi svjesni da se iz državnog proračuna za sport, to je potpuno percepcija koju ljudi zapravo nemaju, izdvaja 0,1%. Je li, ajmo govoriti o tome ako želimo ojačati hrvatski sport. Nažalost, ni kultura, ni mnoge druge nisu puno bolje. Dobro, tako ovo je nešto, ja uopće ne vidim di vam smeta ovo kultura, što se tiče ostatka sporta. Kultura ima 7 puta više. Ja uopće ne želim se ni uspoređivati, niti je cilj da se uspoređujem, ali ako želimo nešto po hitnoj proceduri napraviti za sport, pa ajmo razgovarati o tim stvarima. Zar je ovo hitna procedura koju ima u Splitsko-dalmatinskoj županiji veću prevlast u nogometnom savezu? Dar to treba ići u hitnu proceduru kad govorimo o sportu koji je, generalno ja vam govorim, mahom gubimo vrhunski sport. Govorimo o sportu gdje se gasi. Vi ste član povjerenstva u ministarstvu. Je li ministarstvo zapravo, ignorirajući ovu temu koja je rasla zadnjih mjeseci, se i dovelo u situaciju da su zapravo ga prestigli saborski zastupnici sa svojom vizijom fokusa na probleme? Ja ne vidim da su tu prestigli. Ja vidim upravo onaj problem izborne godine gdje se pokušava na nekoj popularnoj temi nešto kapitalizirati prema određenoj skupini glasača. Postoje jasne procedure. Hrvatski sabor je ustrojio nacionalno vijeće za sport. To je izvršno savjetodavno tijelo, isključivo ovlašteno od strane Hrvatskog sabora da daje mišljenje na sva pitanja o sportu. I u ovom procedurom je to totalno zaobiđeno među ostalim. Znači, a opet kroz ovu diskusiju vidimo da to nije... Čestali zaobišli? Dakle, saborski zastupnici, saborski klubovi imaju pravo i mogućnost i obavezu da podnose prijedloge zakona ako smatraju u datom trenutku je to potrebno ili u normalnoj proceduri ili po hitnom postupku. Baš zato što se i malo sredstava izdvaja za sport je iznimno bitno da i to malo, jer smo u takvoj situaciji koje jesmo, da sad to ne elaboriram, da se to troši što kvalitetnije, što transparentnije i da nemamo ove situacije koje imamo sad i u atletici, imali smo u tekvandou, da ne mogu ići na natjecanja oni koji su vrhunski. Vi smatrate da će bez povećanja sredstava zakona, ne samo i za bez povećanja sredstava transparentnim trošenjem to biti... Apsolutno. Kolega kaže da Hrvatski sabor ima pravo. Nažalost, Hrvatski sabor je donio 708 zakona od kad
od kad je ova vlast, koalicija na vlasti, od toga 708, od toga 579 po hitnoj proceduri. Samo je bilo 241 usklađivanje europskih zakona, sa Europskom unijom. Dvije trećine su, znači, po hitnoj proceduri. Mi smo, nažalost, postavili stroj za donošenje bržih i loših zakona. Slažem se sa kolegom Koželom koji kaže, ajmo mi govoriti o sportu. Gdje je ovdje sport, o čemu mi pričamo? Evo, pitanje, čuli ste, još dvije rečenice. Vezano miješanje politike u sport i šta nam se može dogoditi, nažalost. Rezolucija Vijeće Europe u planu od 2014. do 2017. kaže, pozivaju se države članice da poštuju načelo supsidijarnosti i autonomije upravljačkih struktura u sportu. Nemojmo zaboraviti da u Bijeloj knjizi EU komisije kaže, naglasila je važnost autonomije sportskih organizacija. Gdje su ovdje sportske organizacije, gdje je ovdje sport? Brzo, ponavljam ponovo, ovo je... Samo rečenica. Govorite da ovo uplitanje politike. A vas, političara, u nogometnom savezu, u izvršnim funkcijama i županijskim, ima pregršt, i to iz jedne stranke. Da ima jedan, dva, okej. Okay. Ali vas ima, Bože moj, više nego većina u izvršnom odboru. A ja sam međunarodni nogometni sudac, politika je neko koji je obaveza mijenja zakone. Hrvatski sabor. Pa vi, u biti, ste unutra... Hrvatski sabor je donio zakon o udrugama i udruge tako funkcioniraju da su se birali. Možete komentirati, ali me zanima još jedna situacija. Što će ova hitna procedura napraviti redovno pripremljenom zakonu o sportu? Izjavili ste nedavno da će ga zapravo paralizirati na neko vrijeme. Dobro, prvo što sam htio, a sad zaista zadnji put što se tiče hitnosti donošenja, o tome će odlučiti Ustavni sud. Ako i uzmemo da ova jedna rečenica predstavlja obrazloženje, ono se odnosi isključivo na financiranje, znači i transparentnost financiranja sporta. I naravno nema niko protiv toga, ali što onda sve ove ostale odredbe zakona, prijedloga rade u tom zakonu. I drugo, mislim da je to obično bilo samo izgovor da ide po hitnom postupku, jer po tri druga zakona već postoje obveza objavljivanja godišnjih financijskih izvješća za udruge, po zakonu udrugama, zakonu o financijskom poslovanju i objavljuju li se ti izvještaj? Od 1.1. je stupio na snagu, i? Znači objavit će se. Objavit će se. Po zakonu o računovodstvu imaju i trgovačko društvo. Znači svi subjekti u sportu već sad imaju tu obvezu. Obratili ste se FIFA, očekujete li podršku FIFA u potpunosti? Da, naravno. A što je sa portugalskim slučajem? Nisam upoznat s njim, ali mi sve statut i svaku izmjenu dostavljamo i FIFA i UEFA. Nisu davali nikad primjedbe. Dapače, bio sam na jednoj radionici prije par godina u UEFA. Istakli su naš primjer. Rekli su da treba biti određen broj zastupnika svakog člana, ali se može po nekom objektivnom kriteriju, kao što su recimo broj igrača ili broj klubova, odrediti da imaju dodatni broj. Gospodine Slamoviću. Pa evo, zanimljivo, dosta puta se ovdje spominjaju gdje su sportaši, pa jeste. Znači, zakon o sportu postoji već dosta dugo. Ako se ne varam, ovih par godina koliko je ova koalicija na vlasti, ja se ne sjećam da je iko inicira izmjene zakona o sportu, da je o tome pričao, ali pamtim da je prva i jedina stvar koju su sportaši napravili za sebe, su osigurali sebi mirovine, olimpijci. A još jednu stvar je, s obzirom da su nas olimpijci danas, odnosno ne nas, nego ja osobno mislim da oni nisu proučili ovo, jer kad bi proučili vidjeli bi da praktički ovo rješava jedan mali segment profesionalnog sporta i profesionalnog saveza sa profesionalnim klubovima, što je vrlo bitno i dosta je drugačije od ostalih nogometnih saveza. Tako da uopće ne vidim da on uopće koaliziji sa bilo kojim drugim zakonom. Niko im ne smeta da dalje rade na svom zakonu, niko im ne smeta da gledaju sport i da se sportaši uključe. Ono što još moram reći, znači nogometni klub Hajduk, kada ga već ovoliko potežemo danas, iako je on stvari nebitan za ovu priču, ova priča je puno veća od Hajdukova, priča je za spas kompletnog nogometa, od reprezentacija do svih klubova koji non stop progovore kontra suđenja, kontra svega, ali se boje, jer vas oni praktički sa ovakvim ustrojem mogu eliminirati kao što su napravili Hajduka ako ste nepočuli. Ono što je vrlo bitno istaknuti, znači taj Hajduk među svojim igračima ima olimpijaca skoro kao cijeli Hrvatski olimpijski odbor trenutno, odnosno klub olimpijac u svojoj povijesti. Znači taj klub ipak
ipak s njim se može razgovarati na jedan skroz drugačiji način nego što je ovo. Ali što se tiče samih izmjena zakona, on pokušava riješiti određene specifične stvari koje su problematične i mi smo ih predložili preko svojih saborskih zastupnika, došli smo do saborskih klupa. Uopće ne vidim razloga da ću... Ne moramo. Ima li politike sada već puno u HNS-u ili će biti više? Čuli ste prigovor gospodina Gjurkovića? Da, politike uopće nema u HNS-u. Zašto? Sad ću vam kazati zašto. Od 50 članova skupštine ima preko 30 iz HDZ-a. Prije dvije godine, kad je bila skupština, pola članova HDZ-a je bilo za Štimca, pola za Markovića. Na tome politika nema nikakvog upliva u HNS, jer da je imala upliva u HNS, onda bi stala na stranu bilo koje kandidata od te dvojice. Ali mi ovdje pričamo sad... I prije 10-15 dana je u Splitu bio okrugli stol za spas hrvatskog nogometa. Mm-hmm. Hrvatski nogometni savez, kamo sreće da je danas i vaterpolo, i plivački, i košarkaški, da svi savezi u Hrvatskoj se financiraju i da financijski dobro stoje kao što stoji Hrvatski nogometni savez. Hrvatska nogometna reprezentacija je danas jako prepoznatljiva u svijetu. Dva kluba smo ove godine od 10 klubova imali u Euro. Smatrate li da je reprezentacija ugrožena ovakvim funkcioniranjem HNS-a? Kako im funkcioniranje? Vi smatrate da je o sadašnjim sustavom funkcioniranja ugrožen kompletan nogometni sustav? Mislim, skrivaju se za te reprezentacije, ali kad nam propadne... Evo, šta je konkretno? Pa imamo dva kluba. Mandžukića i Olić. Šta je napravio za klub od dakle su oni došli? Marsonija, di je? Nema je. Šta ste napravili da vam Modrić postane Modrić? Ništa. Modrić je uspio zato što je on Modrić, a ne zato što ga je HNS mu pomagao. 50 milijuna kuna ste oročili. Klubovi propadaju, a vi ste ih oročili u banci. Stradavali klubovi. Ovo pokazuje očito potpuno neznanje kako se dolazi, kako se stvara igrač. On kreće od kluba, naravno, ali čim se on malo istakne, on dolazi u naše kampove, u reprezentacije od U14 pa sve gore. Osiguravaju se posebni instruktori za rad s najtalentiranijim dječacima i djevojčicama, naravno. I nisu pali sa Marsa ni Mandžukić, ni Modrić, ni ostale naše igrači. Gospodine Kožulj, imate li vi dojam zapravo da se mladi talentirani sportaši prepušteni općenito u svim sustavima sami sebi? Postoji li neki sportski savez koji možda po vama služi kao primjer suprotne prakse? Prije svega sam se htio osvrnuti evo na kolegu koja ispred mojih Hajduka. Hrvatski klub Olimpijaca okuplja sve hrvatske sportaše koji su sudjelovali na olimpijskim igrama i ne znam po kojem broju imaju veći broj Olimpijaca. Druga stvar, ako je neko aktivan po pitanju sporta, onda svakako Hrvatski klub Olimpijaca koji ukazuje na sve probleme vezane uz hrvatski sport, bilo po pitanju transparentnog trošenja, ako su Hrvatski klub Olimpijaca jedini u tom kontekstu govorio, sudjelovao je u nizu humanitarnih akcija da se pomogne i klubovima i pojedincima u teškim životnim situacijama. Je li se moglo lobiranjem na način na koji su se pobrinuli za zasluženu budućnost Olimpijaca moglo izboriti neke druge stvari u sportu? I bori se i aktivno sudjelujemo u Nacionalnom vijeću za sport kao ključnom savjetodavnom tijelu Hrvatskog sabora koji na neki način pomaže u tome da se napravi i usmjeri novi zakon o sportu u kontekstu u kome treba ići. Ključni problem ovog zakona o sportu trenutno je što fali strategija sporta. Strategija sporta je dokument koji govori gdje smo sada, analizira trenutnu situaciju. Fali nam mnogo strategija u zemlji. Ali ne samo strategija u smislu slova na papiru. Znači, mi moramo provesti analizu. Sport je dugo, nažalost, bio na neki način stavljen po strani i nije mu se davalo mogućnosti da se razvije u smjeru kako bi mogao. Niko nije napravio analizu na koji način se financira sport u Republici Hrvatskoj. Smeta li ova inicijativa tome? Ne smeta. Meni smeta osobno što mi govorimo o tim stvarima kad je to prije svega dolazi iz partikularnog interesa jedne skupine. Ali ajmo razgovarati o hrvatskom sportu. Hrvatski sport nije... A bi li mogla neka druga partikularna skupina također tako forsirati izmjenu onog segmenta zakona o sportu koji ima smeta? To je legitimno, ali drago mi je zato svaki put kad HTV napravi neku emisiju govorimo o sportu i to je pozitivna stvar o sportu. Ali kažem, ja stvarno imam možda da se radi o nekakvoj izbornoj godini. Imamo predsjednika HDZ-a, imamo predsjednika HNS-a, imamo predstavnika navijača, imamo predstavnika jedne sportskog saveza. Gdje je sport tu? Ajmo govoriti u sportu. Ajmo češće imati ovakvu emisiju jer postoji puno elemenata kojima možemo razgovarati. Imamo i prostora puno na HRT-u za to. Predizborni potez, da, ne? Ne, ovo nije predizborni potez. Ja, recimo, i u Zašto saboru... Zašto niste na početku onda radio mandata sa državnim potporama? Kako sam i gradski vijećnik, bavim se određenom problematikom, ali najviše se bavim proračunom i financijama. Zašto, ste, kao šef odbora zašto niste za proračun to recimo 2011. odmah pokrenuli ili početkom 2012. Pa neke stvari trebaju, neću reći sazriti, ali u ovom trenutku jedna udruga je okupila i profesore i stručnjake i pripremila zakon koji zaista može ići u proceduru,
koja je dala potporu i nezavisni i neovisni zastupnici, ne samo kad govorimo politika, o... i pokazalo se da je to nešto novo. Dakle, ne kroz prosvjede, ne na stadionima, nego kroz legalne institucije predložiti zakon koji zaista ima glavu i rep. Još jedno pitanje, pa vidite sadržajno, je li sadržajno, s obzirom kad gledamo definiciju toga tko ne bi više mogao s obzirom na osuđivanost biti biran, je li ovo Lex Mamić? Ne, nije, zato što nema nikakve retroaktivnosti. Prema tome ne dotiče se Lex nikoga Mamić osobno. Nije. Pa sigurno da je normalno da je Lex Mamić, ali to uopće nije bitno. To uopće nije bitno. Mamić nije bitan. Hrvatska država ima toliko zakona ukoliko je Zdravko Mamić, Mate Matić nešto napravio, za to treba odgovarati. Svi mi ovdje koji... Dobro, onda je, nije. Ovo sad je. Zašto? Pa, zato što je to... Ali, što je to pojasnite, ali mogu još dvije rečenice vezano za strategiju. Mi smo prošle godine, netko je tu kazao da nisu bile nikakve izmjene. Bile su izmjene prošle godine Zakona o športu, kad smo upravo pričali o strategiji gdje je ministar Jovanović kazao da se radi na strategiji, da će to biti. Međutim, nažalost, do dana današnjeg se ništa nije napravilo. A kad govorimo o predizbornom vremenu, SDP i HNS u Splitu 2012. godine nisu podržali kredit Hajduku. Gradonačelnik Baldasar je u 11. mjesecu kazao da nije zadovoljan sa nadzornim odborom i upravom Hajduka i da treba podnijeti ostavku. I gle, odjednom nakon mjesec dana... Nakon mjesec dana... Ne, pa nema Hajduka. Pa ja sam Hajdukovac od rođenja. Ja sam Hajdukovac od rođenja. Ali ovo je čista politika, nažalost. Spomenuli da volite i poštujete hrvatske zakone. Zakon o sportu, konkretno vama, brani da ste u izvršnom odboru HNS-a. S obzirom da Zakon o sportu nalaže da osobe koji su saborski zastupnici, odnosno državnici, ne mogu sjediti u izvršnim odborima nacionalnih nogometnih, svih saveza, pa tako je nogometa. Ja ću vam pokazat mišljenje povjerenstva za sukob interesa koje kaže da mogu biti. Ne, povjerenstvo za sukob interesa, s obzirom da imamo taj dopis, kaže da vas oni ne mogu optužiti zato što oni mogu djelovati samo po zakonu. Ne, ali ja ću vam donijeti dva mišljenja od ministarstva za sprečavanje. Ne morate vi meni donositi, ja vam kaže što vam piše u zakonu. Vi smatrate da nema spora o tome da kao saborski zastupnik budete i čelnik HNS-a? Ne. Pa iako nije sporno, ne može pa nije politika sporno, pa ministar Jovanović. Ministar Jovanović koji je bio ministar, bio je u rukometnom klubu za vrijeme ovog mandata po istom zakonu. Isto mu nije smetalo. Dajte mi pojasnite samo zašto se pozivate stalno da nema retroaktivnosti kad se spomene nadimak Lex Mamić? Pa zato što zakon vrijedi za sve ono što će se izabirati u budućnosti, a oni koji sada obnašaju određene funkcije, oni moralno mogu sagledavati zakon, ali nema obaveze da daju razrješenja, da daju ostavke. Znači, dobro, samo gospodin Mamić više neće moći kandidirati po ovom zakonu u budućnosti. Ne, gospodin Mamić se neće moći okolo tući ljude i biti kažnjen sa zabranom dolaska na utakmice i obavljanja svoje. Dakle, ja moram priznati da nisam ni gledao šta i kako se veže za njega, ali retroaktivnosti nema. Dakle, svi oni koji su sankcionirani po zakonu o sprečavanju nereda na sportskim terenima neće se moći dok im traje pravomoćna i rehabilitacija. Idemo vidjeti reakcije gledatelja pa ćemo nastaviti raspravu. Evo što nam je stiglo putem naše Facebook stranice. Nadam se da ćemo to sada svi zajedno vidjeti. Cilj je isušivanje nogometne močvare koje će, nadam se, ovim zakonom konačno doći kraj, kaže Srećko Skoko. Sljedeći, Antun Horvat. Proračunskim novcem kupim igrača, formiram, prezentiram ga te kao njegov pravni tutor, prodam za svoj osobni račun. Ovaj poznati obrazac uspjeha je razlog protivljenja brojnih sportskih udruga kojima je itekako odgovara močvara, krivolov i lovočuvar s povezom na očima. I izmjena zakona neće puno promijeniti dok se ne promijene oni koji ga krše. Da, gospodine Iveta, slažete li se s ovim reakcijama? Je li zapravo situacija u kojima je... sustavi oslonjeni na državu, a profit ostaje udrugama, organizacijama, agencijama, razlog zašto se ne želi raščistiti situacija? Pa mogu samo govoriti o nogometu. Znači, Nacionalni savez nije oslonjen na državu. Mi imamo otprilike 1% godišnjeg proračuna preko Olimpijskog odbora što dobijamo. Dobro. Sredstva. Mogu li ja završiti jedan put? Pa samo kad već spominjete brojke. Pričekajte, molim. Pa idemo od nacionalnog pa jednim županijskom. Jel? Županijski jesu, ali ne znam kako oni mogu to zloupotrijebiti. Dobre. Klubovi isto vode financijske knjige, knjigovodstvo, plaćaju poreze,
za svaki transfer koji ostvaraju na zemstvo, plate veliki porez, donesu ovoj državi, kako se nekad govorilo, devizna sredstva. Postoje li nogometna močvara po vama? Ne. Gospodine Kožulj, ako doista drugi sportski savez, drugi sportovi nemaju ovakvih problema, ili onda doista zbilja ozbiljan mogući prijedlog da se izdvoji zakon o visoko profitabilnim, recimo to tako, sportovima u odnosu na ostale sportove? Da se naprosto rasterete ostali sportove? Pa moguće, jer zaglušivaju medijski prostor po pitanju sporta. Govorimo o 2% hrvatskog sporta. Brojni sportovi. Ali novčano gledajući govorimo o gotovo kompletnom biznisu sportskom koji se vrti. A to tako ispada, a zapravo ne. Ovim prijedlogom izmjena zakona o sportu se tiče i svih ostalih 5 krovnih institucija, odnosno krovnih organizacija. Hrvatskom olimpijskom odboru, paraolimpijskom, Hrvatskom akademijskom sportskom savezu, Hrvatskom školskom sportskom savezu i Hrvatskom savezu sportova gluhih. Niko nije riječ rekao o tome. Ne? To su niti se izmjene tiču tog segmenta. Tiču se i toga, ali niko ne govori o tome. A što je najvažnije što u izmjenama koje vi pripremate zakon treba u budućnosti donijeti? Zakon treba biti potporen strategiji. Strategija treba reći gdje smo sada. Loše je sport, reflektira trenutno gospodarsku i bilo kakvu društvenu situaciju u Hrvatskoj. I govori o tome gdje smo sada i gdje želimo biti. A onda svi popratni dokumenti, zakon, regulatorni i financijski, moraju biti potpora toj strategiji da zakon dovede do cilja kojima se, ako svako voli sport, vrlo lako složimo koji je cilj sporta do 2020. Čini mi se da se s vama šalje i slaže naš gledatelj Josip iz Zadra. Dragi moji, Hrvatskoj treba kruha, a ne igara. Ovo je sve mazanje očiju i bijeg od pravih problema. Generalno gledajući, je li HDZ protiv tempa ili protiv sadržaja predloženih izmjena? HDZ za zakon o športu da se donese strategija razvoja športa. HDZ je zato od osnutka HDZ-a. HDZ je zato da se riješi infrastruktura, da se riješi financiranje sporta, da se riješi definicija sportske. A jeste li voljni najprije ove prve probleme riješiti ovako u hitnoj proceduri pa ostale u redovnoj? Zašto su to prvi problemi? Zašto bi bili prvi problemi kad prije mjesec dana netko nije mogao ići na svjetsko prvenstvo. Ali zašto ministarstvo, onda se opet vraćamo na početak, zašto ministarstvo nije bilo brzo? Financijskih sredstava. Zašto ministarstvo nije bilo brže? To je ono što ja postavljam kao kontrapitanje. Ja pitam zašto ovi ljubitelji sporta koji smo danas ovdje, zašto udruga Moj Hajduk nije ništa reagirala na tu temu? Zašto nije reagirala kad je sad košarkaši Zadra štrajkaju? Zašto je klub Olimpijaca reagirao na to? Ću reći, problem sporta nije ova nova razina razgovora o kojem govorim. Molim vas, sljedeći put organizirate emisiju po pitanju sporta, dovedite sportaže da pričaju o sportu. Ovaj puta naprosto se bavimo prije svega ovim segmentom zakona i naprosto su onda ovdje. Ovo je samo jedan segment. Znači, čak i izmjene dopune zakona se samo jednim dijelom tiču ovoga o čemu govorimo po pitanju uređenja. Nogometni savez smatra da su oni glavna meta. Što ćete napraviti ako zakon u hitnoj proceduri doista i prođe za koji tjedan? Pa ništa, što bi napravili? Primijeniti ga i podnijeti prijedlog za ocjenu ustavnosti. Ustavnosti. Što FIFA može napraviti? Ne bi sam nagađao što može FIFA. Vidjet ćemo. Bojite li se da bi posegnula za nekim drakonskim mjerama? Neću reći da se bojimo, ali da bi bili zabrinuti, da. Gospodin Gjurković, bojite li se vi FIFA? Mi poštujemo FIFA, mi ćemo uvijek i surađivati i podržavati FIFA, ali hrvatske zakone donosi Hrvatski sabor. Hrvatski sabor donosi i pravni položaj i ustroj vezano za sportske udruge, zakon o sportu. Procedura hitna, sljedeći koraci su, čeka se mišljenje vlade. Mišljenje vlade, odbor, plenarna sjednica, glasovanje. U najbržem roku to može biti gotovo? Najbrže 15 dana, ali naravno ne možemo uvijek preuzeti. A što ako vam na sjednici vlade ministar znanosti, obrazovanja i sporta kaže da on ima svoj prijedlog i ako vlada bude išla protiv saborske većine? Dakle, sabor može i ne mora prihvatiti mišljenje vlade. Kad govorimo o alternativama, međutim, ja vjerujem ne samo da će prihvatiti, nego da će i ovaj dio biti ugrađen u novi zakon. Treba li se bojati FIFA? Ko? Mi se trebamo bojati samo hrvatskih zakona. Dobro, očekujete li da će FIFA zauzeti stav bliži? Ja očekujem da će FIFA pročitati napokon što mi predlažemo i da će u stvari pročitati što rade u HNS-u, jer cijelo vrijeme se skrivati za zakon o udrugama i zakon o trgovačkim društvima i svim ostalim udrugama kad vam to treba, a onda kad vas neko pita, ajmo riješiti neke probleme, evo da smo mi neovisna organizacija. Hoće li FIFA možda stati na stranu saborske većine? Neće sigurno. Ja se bojim da se nama ne dogodi kao što se 2006. godine dogodilo Grčkoj, gdje su bili savez bio suspendiran nekoliko tjedana,
Ja se bojim da Hrvatska nogometna reprezentacija ne ode na Europsko prvenstvo ukoliko donesemo jedan ovakav zakon. I čak sam uvjeren da se to nažalost dogoditi ukoliko se to dogodi. Naše vrijeme je za večeras isteglo, ali mi ćemo istilom prilika i zato što želimo pratiti situaciju i dalje u sportu. Hvala vam svima na sudjelovanju. Dragi gledatelji, vama hvala na pozornosti. Bilo je još jedno Otvoreno. Želimo vam ugodan vikend. U ponedjeljak smo ponovno zajedno, a točno u ponoć. Ne propustite, ako još niste pogledali, vijesti danas, one na 4. programu. Laka vam noć.